Pero Kvesić je rekao da je projekt Hrvatske retardiran i da je nakaradan i da nikad nije mogao ni uspjeti. Tako je. Jel tako? I Dejan Jović je rekao da je taj intervju dobar. I baš imate taj citat na Twitter, baš taj citat. Čovjek koji je predsjednik, gdje je on visoko pozicioniran u Srpskom nacionalnom vijeću, je potpredsjednik hrvatske vlade, gospodin Boris Milošević. Ja nemam nikakav problem sa ljudima srpske nacionalnosti, dapače. Ja živim u selu gdje žive ljudi srpske nacionalnosti i to su ljudi koji doprinose puno mojoj zajednici, ljudi koji su vrijedni, brojni su bili i u Domovinskom ratu i vole Hrvatsku, međutim podcjenjivati Hrvatsku, a financirati se iz proračuna, po meni je smiješno od njih. On bi trebali reći, ako imaju taj stav, ako on meće taj citat, onda je trebalo da je to odličan dio, onda je mogao reći slobodno, ok, ne treba nas financirati država za koju mi kažemo da je retardirana, da nije trebalo u začetku nastati, ako on hvali taj dio, to jest on je hvalio, on je citirao. Prema tome, po meni, to nije prihvatljivo. Nije prihvatljivo, a što se tiče same uloge Srpskog nacionalnog vijeća, ja mislim da ja više zastupam stavove ljudi na terenu i poznajem te ljude na terenu, nego Srpsko nacionalno vijeće o problemima ljudi koji teško žive na terenu, i koji imaju ogromne probleme od životnih problema. Ja sam s tim ljudima ne dobar, nego dapače, niti sam odgojen da nekoga mrzim, pa on bio Srbni Hrvat, jer sam rođen tu i živim tu i to su ljudi iznimno značajni, posebno ponavljam, u mome selu, u mome kraju, ti ljudi imaju ogroman, i sad doprinose ogroman doprinos, ja s tim ljudima apsolutno nemam problem, nego dapače, ja ću u svakom govoru pohvaliti. Prema tome, ja mislim da je gospodin Jović tu strašno pogriješio i izbrisao je tweet. Izbrisao je tweet, to sam ja primijetio. Zašto ga izbrisao? Jer je povrijedio, prije svega, instituciju potpredsjednika vlade, predsjednika Srpskog nacionalnog vijeća. Na to je odšutio potpredsjednik Hrvatske vlade koju kaže njegov glavni čovjek u Srpskom, jedan desna ruka, u Srpskom narodnom vijeću, da je ona retardirana, da ni u začetku, da nije trebala nastati, on hvali taj intervju. Premda ja smatram da svaki novinar neusnu, mi živimo u demokraciji, ne može ja sam u demokraciji reći šta men paši. Ja se nisam rekao treba ga ugasiti. Ako je tebi ta država takva kakvu si ti prihvati i brisati taj tweet što je priznao, znači odmah u startu vidio da je pogriješio, ali to po meni je nevjerojatno da državu koju on proziva da je retardirana, da ne valja, a financira i država. I dobro je, on se lipo na vlasti, potpredsjednik je vlade, gospodin Milošević, sve je u redu. Jel se možeš barem, razuman si i realan, možeš složiti sa konstatacijom da je Hrvatska u mnogo čemu nakaradna? Apsolutno. Hrvatska država kao država sloboda je ostvarena teško. Evo od Vukovara do Škabrnje, do Dubrovnika, žrtve su ogromne pale, a da je naopake stvari da se radile u Republici Hrvatskoj od privatizacije nadalje koja je uništila veliki potencijal hrvatski na način kako nije moglo, tisuće drugih načina bilo, treba priznati greške i treba reći da je trebalo biti puno bolje. Mene žalosti, evo ja ću vam reći zašto. Ako žene u Sinju ne mogu otići na pregled tumora, pregled dojke na ultrazvuk, moraju čekati 6 mjeseci. Ako imaju sreće se upisati, onda opet 6 mjeseci, to je katastrofalno. Ako u mome cetinskome kraju imamo pad stanovnika sa 70.000, danas imamo ispod 45.000, gdje ljudi odlaze. Znači mi praznimo, znači da je politika apsolutno pogrešna i da smo ljude iselili gore nego svi okupatori. Ali ne možete reći Hrvatska je nakaradna, grešaka je bilo, oni koji su griješili, koji su radili probleme, trebamo se boriti protiv toga, ali Hrvatska država je san o slobodi jednog naroda, u punom smislu slobode ne jednog naroda, svih koji žive u toj državi i tome se trebamo boriti. A da je bilo grešaka, narod je bilo grešaka.